98. Dvostruki veznici. Dobbelte konjunktioner. Putovanje je bilo lijepo, ali previše naporno. Reisen var ganske vist dejlig, men for anstrengne. Vlak je bio točan, ali prepun. Toget kom ganske vist til tiden, men det var forfyldt. Hotel bio ugodan, ali preskup. Hotellet var ganske vist hyggeligt, men for dyrt. On ide ili autobusom, ili vlakom. Han tager enten bussen eller toget. On dolazi ili večeras, ili sutra rano ujutro. Han kommer enten i aften eller i morgen tidlig. On stanuje ili kod nas ili u hotelu. Han bor enten hos os eller på hotel. Ona govori i spanjolski i engleski. Hun taler både spansk og engelsk. Ona je živjela i u Madridu i u Londonu. Hun både i og i London. Ona poznaje i španjolsku i englesku. Hun både On nije samo glup, nego i lijen. Er ikke dum, men ona nije samo lijepa, nego i inteligentna. Hon är inte bara smuk, men också intelligent. Ona ne govori samo njemački, nego i francuski. Hon talar men fransk. Ja ne znam svirati, ni klavir, ni gitaru. Jag kan varken spela klaver eller ja ne znam plesati ni valcer ni sambu. Ja kan verken danse vals eller samba. Ja ne volim ni operu ni balet. Ja kan verken lide opera eller balet. Što brže radiš, to si ranije gotov. Jo hurtiger du arbeider, jo tidligere er du færdig. Što ranije dođeš, to ranije možeš otići. Ju ka Što je čovjek stariji, to mu je udobnije. Ju eldre man ju mer bekvem man.